Dobar vam dan, poštovani roditelji vrtićke djece. Svjedoci smo kako je u javnosti zadnjih dana izašao niz neprovjerenih i dobrim dijelom netočnih informacija kada je riječ o radu i uslugama Dječjeg vrtića Osijek. Stoga vas danas želim informirati o radu i uslugama Dječjeg vrtića Osijek u narednom periodu. Kao što znate, i dalje je na snazi odluka gradonačelnika grada Osijeka gospodina Ivana Vrkića, kojim su vrtići besplatni u periodu od 15. ožujka do 15. svibnja. Neslužbene informacije koje su ovih dana dolazile jednim dijelom iz vrtića, kao i one druge poluinformacije, populističke informacije pojedinaca, političkih stranaka, uistinu ovom prilikom ne želim komentirati. Ono što želim danas ponoviti, osječki vrtići cijeli ovaj period od kad traje epidemija koronavirusom bili su otvoreni za sve roditelje koji na drugi način nisu mogli, imali priliku zbrinuti svoju djecu za vrijeme epidemije. Naše odgojiteljice Dječjeg vrtića Osijek su radile kao i svi drugi djelatnici vrtića koji su svakodnevno dezinficirali prostore vrtića i pridržavali se svih naputaka i preporuka kako nacionalnog stožera, odnosno svih naputaka i epidemioloških mjera. U ovom periodu svakodnevno smo u našim osječkim vrtićima imali između 15 do 65 djece. Tako da 11. svibnja, koji je nacionalni stožer odredio kao dan početka rada vrtića u Republici Hrvatskoj, za nas u gradu Osijeku nije ništa novo, jer mi radimo cijeli ovaj period, cijelo ovo vrijeme, naši dječji vrtići Osijek su otvoreni. Novo je utoliko što pozivamo roditelje da bez straha, naravno uz pridržavanje svih mjera, i u narednom periodu mogu slobodno nastaviti koristiti usluge dječjih vrtića Osijek, dakle svih podcentara našeg dječjeg vrtića Osijek. Preporuka nacionalnog stožera kojom se poziva roditelje koji ne moraju dovoditi djecu u vrtić kao i djecu u naše osnovne škole, upravo to i jest samo preporuka, a ne odluka koja je obvezujuća. U isto vrijeme, naravno, razumijem strah kod pojedinih roditelja, bojazan roditelja i odluku roditelja koji neće slati svoju djecu kako u vrtiće, tako i u škole, uistinu cijenim, poštujem i prihvaćam odluku svakog roditelja ponaosob. Ono što je bitno i što danas želim izdvojiti. Usluge dječjih vrtića Osijek besplatne su od 15. ožujka do 15. svibnja. Smatra se da su u ova dva mjeseca iskorištena pravilnikom predviđena dva besplatna mjeseca tijekom godine. Ona su se inače do sada odnosila na srpanj i kolovoz. Ono što želim istaknuti da je grad Osijek jedini grad u Republici Hrvatskoj koji svojim korisnicima, roditeljima daje dva mjeseca besplatne usluge dječjeg vrtića Osijek u jednoj godini. U isto vrijeme, naravno, roditelji koji koriste usluge vrtića istu će plaćati za, dakle, kao i do sada u redovitom iznosu, naravno, ovisno o programu koje dijete koristi u vrtiću. Svi oni roditelji koji će u narednom periodu, kako to uobičavamo koristiti izraz, žele koristiti uslugu čuvanja mjesta u vrtiću, dakle žele da njihovo dijete zadrži isti vrtić, istu skupinu, istu odgojiteljicu, ne žele ispisivati dijete iz vrtića, tu će uslugu trebati plaćati 200 kuna mjesečno, neovisno o tome koji program dijete koristi, i ova odluka bit će na snazi, naravno, do opoziva odluke od strane gradonačelnika grada Osijeka, odnosno do kraja epidemije u Republici Hrvatskoj. Tijekom ljetnih mjeseci
Naši vrtići, dakle svi podcentri dječjeg vrtića Osijek od ove godine radit će u punom kapacitetu. Dakle, nema onog modela dežurstava pojedinih podcentara dječjeg vrtića kao što je to bilo do sada. Od ove godine, tijekom svih ljetnih mjeseci, svi podcentri dječjeg vrtića Osijek će raditi i biti otvoreni svoj djeci i svim roditeljima kako bi vrtiće mogli koristiti tijekom cijele godine. Naravno, ovo se ne odnosi na naše objekte podcentara koji će na kojima će se u narednom periodu izvoditi radovi na energetskoj obnovi zbog sigurnosti djece. Tijekom trajanja epidemioloških mjera, kako do sada, tako i u narednom periodu, svi objekti dječjih vrtića će se svakodnevno dezinficirati i slijediti sve naputke kako i preporuke nacionalnog stožera. Gradu Osijeku cijelo ovo vrijeme od kad je nastala epidemija koronavirusom, na prvom mjestu je, i to smo do sada u više navrata ponavljali, zdravlje naših Osječanki i Osječana i očuvanje radnih mjesta. Pri tome mislimo i na očuvanje radnih mjesta odgojiteljica i zaposlenika dječjeg vrtića Osijek. U tome smo do sada uspjeli, a vjerujem da ćemo i period koji je pred nama uspješno prebroditi. Još jednom ću samo ponoviti da je grad Osijek u ovih mjesec i pol, skoro dva mjeseca koliko je od kada je nastupila kriza prouzrokovana koronavirusom, izdvojio skoro 20 milijuna kuna iz proračuna grada Osijeka podrške i pomoći kako fizičkim osobama, tako i pravnim osobama s područja grada Osijeka kako bi im pružio pomoć i podršku i ublažio sve ove posljedice prouzrokovane koronavirusom. Također, zaposlenici gradske uprave, kao i cijelog sustava u kojem se nalaze i gradske ustanove i gradska poduzeća, solidarno su se odrekli znatnog dijela svojih materijalnih prava u ovoj godini i na taj način iskazali solidarnost sa svim svojim sugrađankama i sugrađanima u ovoj situaciji. Na koncu, poštovani roditelji, želim vam se zahvaliti na podršci i na razumijevanju. Također se želim zahvaliti i odgojiteljicama i zaposlenicima dječjeg vrtića Osijek, cijelog tima dječjih vrtića Osijek na predanom radu u ovim vremenima krize. Hvala vam na pozornosti, tu smo i dalje kao i do sada uvijek vama na usluzi.